Nekaj si omenil ta višja stanja zavesti. A bi lahko malo se tukaj ustavila pri tem 4., 5., 6., 7. stanju? Pa predvsem me tukaj zanima, kaj je to ta čista zavest, ki ne bi bil del stanja četrtega stanja zavesti. Če lahko tukaj. Ok, vidim da si upućen u dio mog rada, što je super. Ali ok, trebamo to objasniti tako da slušatelji maksimalno dobro razumiju i koji nisu u to uključeni. Dakle, kao što sam rekao, glavni pristup istraživanju svijeta oko sebe i svijeta u sebi i dolaska do nekakvih sigurnih odgovora je istraživanje svijesti. Sve drugo je pretpostavka, sve drugo je uvjerenje. Dakle, ostajemo na istraživanju svijesti i koliko god to suvremenim znanstvenicima ili uobičajenom načinu razmišljanja izgledalo neobično, to je zapravo jedini ispravan, stabilan, siguran i zapravo znanstveniji način od same znanosti, jer se radi o istraživanju jedinog što sigurno znamo. Dakle, kako ide istraživanje svijesti? Ide znanstveno. Da biste, recimo, kad vi hoćete proučiti neki složeni proces, vi ga morate rastaviti na dijelove. Tako? Ako imate situaciju koja je jako komplicirana i ako ju hoćete razumjeti u potpunosti, ne možete ju gledati, možete ju doživjeti sintetički, ali ako ju hoćete razumjeti u potpunosti, morate reći ona se sastoji od 1, 2, 3, 4, 5, 6, 100 dijelova. Dakle, kod svijesti gdje imamo izuzetno puno unutarnjih procesa, izuzetno puno stvari, misli, osjećaji, iskušnje, slike, mentalni procesi, sjećanje, znači, ok, nema ih bezbrojno, ali ima jedan prilično veliki broj od kojih svaka ta stvar, dakle, misli ima bezbroj, osjećaj ima bezbroj, iskušnja ima opet, znači, svaka ta stvar ima jako, jako velik broj različitih stvari koje se mogu dogoditi. Dakle, da biste vi uopće krenuli u tom smjeru, vi morate izolirati osnovni element. Dakle, ono od čega se sve to skupa sastoji. Dakle, taj izraz čista svijest koju si spomenuo je zapravo jedna metafora za situaciju u kojoj je svijest bez nekih drugih sadržaja, nego ona jednostavno postoji u tom nekom čistom obliku, bez bilo kakvih pobuđenja, aktivnosti. Dakle, možda jedna druga analogija pomogne. Dakle, svijest je ko more, a sve što se u njoj događa su valovi na tom moru. Dakle, više fizikalno, ako ide malo dalje, kao nekako polje koje titra određenim frekvencijama. I sad, razne frekvencije titranja ili razni valovi na moru, to je ono što mi doživljavamo kao svoj život. Znači, ako ja nešto osjećam, to je jedan val u tom moru. A ako nešto mislim, to je drugi val u tom moru. Ako nešto percipiram, to je treći val. Dakle, to su samo valovi u tom moru. Da bi uopće išao ispitivati te valove, moram znati što je more. Moram ga dobiti u smirenom obliku. I u biti jedna od najstarijih tehnologija za koju poznajem i koju toplo preporučam svima, jer ona ima nekakve dodatne učinke u smislu poboljšanja kvalitete života na svim razinama, je zapravo postupak smirivanja mentalne aktivnosti. Znači, kad vi normalno sad mi imamo veliku mentalnu aktivnost, ja nešto pričam, ti sad slušaš, razmišljaš, slušatelji ili gledatelji isto to kad prate, znači nešto se događa, to je velika mentalna aktivnost. Onda odemo, ne znam, gledamo film, pa opet na to je velika aktivnost. Pa nešto mislimo, znači mi smo stalno u nekakvoj aktivnosti. Ta drevna tehnologija koja seže par tisuća godina natrag je jednostavno bazirana na principu da ako želimo znati što je to svijest takva kakva je, moramo to sve utišati. Dakle, dozvoliti da se to sve skupa smiri i doživjeti stanje u kome je svijest potpuno nepomična, dakle nema nikakvih pobuđenja, nego samo postoji. I to stanje, vjerovali ili ne, najstariji naziv za to stanje je nešto što je danas poprimilo sasvim drugo značenje. Najstariji naziv je yoga. Dakle, to se zove yoga. U jednom starom spisu, zove se Yoga Sutre, autor tog spisa Patanjali je napisao yoga je nepomična svjesnost. Doslovce tako, to je na samom početku, yoga je nepomična svjesnost.
Kasnije u današnje vrijeme joga se pretvorila u asane. Dakle, kad vi danas kažete čovjeku joga, on misli na vježbanje na prostirci, malo se rastežemo, korisno za tijelo, super. Instagramom. Da, ili kako god, ne. Ali to su asane, to je vježbe, to je jedan malčici dio joge, dakle jedan postranični dio, jedna pomoćna tehnika koja se u cijelom tom spisu, koji se inače smatra Biblijom joge, spominje 2 puta, 2 rečenice, dakle ništa, to je onako usput recimo nešto, ali evo danas je to postalo jako popularno. Dakle, izraz joga je točan naziv za čistu svijest, dakle za svijest kakva je bez nekakvih primjesa, dakle za more svijesti koje se umirilo. I to je prvi korak, dakle iskustvo te čiste svijesti je prvi korak. Bez toga sve što mi pričamo je zapravo u zraku. Ja sam mogu objasniti više stanja svijesti u detalje, što inače i radim na nekim svojim seminarima i tako. Međutim, bez iskustva toga, to je sve tak, priča u zraku. Ja, razumem. Sej, po moje pol tudi ne vem, koliko bo koristno, da se spustiva v te globje stvari ali pa višja stanja, ne? Ker mi je nekako smiselno to, kar si rekel na koncu, da je treba prvo temelj osvojiti. Ne? Tako je. I taj temelj, ja inače mislim, moram to reći, znači postoje jednostavne tehnike koje se inače zovu meditacija, ja podučavam integralnu meditaciju. Meditacija je inače nešto što je danas svašta se priča po tim i dosta ljudi to i radi, bavi se tim stvarima. Međutim, relativno je rijetko da se taj izraz meditacije razumije u njenom pravom značenju. Obično se to poistovjećuje sa nekakvim vizualizacijama, koncentracijama, nekakvim opet drugačijim aktivnostima. Jel? Sad kad vi u onoj analogiji koju sam rekao, kad vi imate neku vizualizaciju kao tehniku, na primjer, znači dođete na neku praksu koja se zove vođena meditacija, na primjer. I sad vi sjednete, zatvorite oči i netko vam govori, zamisli tu i tu sliku, tamo si i tamo, osjećaš se tako i tako, povezi se sa svjetlom, zamisli neku čakru, da je ovdje, Znači, to su nekakve instrukcije da vaš zamisli to i da se na neki način nešto stvori, neko drugačije iskustvo. Ali to je iskustvo, to je opet val na moru. Dakle, to je ta razlika. Dakle, to je val na moru. Vi ste samo umjesto vašeg uznemirenog vala, svakodnevnog, stvorili možda jedan malo mirniji i ljepši koji vam paše. Ali niste doživjeli more u čistom obliku, svijest u čistom obliku. Dakle, ispravna meditacija bi trebala biti tehnika koja se dopušta umu da se potpuno smiri. Dakle, to je ono što ja radim pod nazivom integralna meditacija i što je dosta ljudi je prepoznalo kao je vrlo efikasnu djelotvornu tehniku za to, ali ne samo za to, jer nakon toga zbog relaksacije i oslobađanja stresa ima puno dobrobiti u svakodnevnom životu koje su vrlo praktične.